Marijo Isuse Marija, evo sve vas toplo i srdačno pozdravljam u ovoj našoj župnoj crkvi Uzvišenja Svetoga Križa, u Svetom Križu Začrtju. Velika je radost ovih dana ovdje i za veliko slavlje se pripremamo, jer jedan od naših izmoljenih i jedan od naših izabranih postoje svećenik i slavit će prvu misu pred narodom svojim. I to je naš velečasni Alen Vrbek. Veliko je to slavlje i velika radost za ovu župnu zajednicu. Velika je to radost za cijelu crkvu, posebno za Zagrebačku nadbiskupiju i cijelu crkvu Hrvata. Stoga smo i u ovoj trodnevnoj pripremi, trodnevnici, da molimo prvenstveno za njega i za sva duhovna zvanja. Pa ovdje na poseban način pozdravljam sve hodočasnike, sve one koji su došli, posebno i župe Svetoga Josipa iz Zagreba sa Trešnjevke. Tamo je Alen jedno vrijeme boravio, tako da je, da ste i u stvari vi, oni koji ste učinili taj plod njegovog duhovnog zvanja. Posebni pozdrav evo i prečasnom Damiru, ocvirku koji će danas predvoditi ovo misno slavlje. Pozdravljam tamburaše, njihov mješoviti zbor koji će uzveličati ovu misu. A pozdravljam i naše koncelebrante od mladomisnika Karla Kruljevca iz Varaždina, zatim od prečasnog našeg doktora, supsidijara, pa ovdje imamo i svećenika Ivana Damjanovića iz Zagreba sa Trešnjevke, i naših ceremonijara Marka i studenta Ivana. Pa evo, neka nam ovo slavlje bude plodonosno, neka bude zajednička naša molitva i lijepa priprema za vrhunac koji ćemo slaviti u nedjelju. Damire, evo, izvoli. Još moram i samo nakane pročitati. Ovu svetu misu prikazujemo na sve nakane koje ste upisali, a posebno molimo za pokojne Katu Hujić, Josipa Horvat, Agato Tušek, Leonarda Blesk, Stjepana Bedeniković, Ivan Hanž, Ana Piljek, Josip Ivanković, Jelena Lacko, Ivan Vukić, Marija Vukić, Josip i Klara Sirovec i obitelj Simonić, obitelj Vakrlin i Davila, Ivan Marija Krepelnik, Ana Šobat, Slavko Đurđek, Lacko Gašparić, družine Zvonimir, Ljudevit i Jana. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Danas slavimo blagdan Majke Božje Bistrička, nama dobro poznate zaštitnice u nacionalnom svetištu u Mariji Bistrici. Podučasnici Majku Božju Marije Bistrici često puta zazivaju kao jedinstveni urez Hrvatske, kao početak boljega svijeta i možda najljepši zaziv koji zazivaju podučasnici u Bistrici je da je Marija duša duše Hrvatske, jer ona prati sva naša stradanja i ona nas prati k svome Sinu Isusu Kristu. Onoj koja je dala početak boljega svijeta svakome od nas, koja je rodila stvoritelja svijeta, želimo preporučiti naše mladomisnike, osobito mladomisnika Alena, da pod njezinom majčinskom zaštitom može vršiti svećeničku službu iskreno, odano, predano i do kraja. To je najvažnije, da bude do kraja vjeran Isusu Kristu i danim obećanjima u slavu njegovog svećeničkog kređenja. A mi želimo moliti Gospodina na početku ove svete mise da nam bude milostiv, da pogleda na naše slabosti, naše grijehe i da nam daruje oproštenje. Ispovijedam se Bogu svemogućemu,
Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Našem hrvatskom narodu dao blaženu Djevicu Mariju za majku i kraljicu. Iskusili smo moć njezina majčinskog zagovora. Daj da nas svojim primjerom i molitvama trajno vodi k tebi. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Hoše. Ovo govori Gospodin. Vrati se, Izraele, Gospodinu Bogu svome, jer zbog svojeg si bezakonja posrnuo. Uzmite sa sobom riječi i Gospodinu se vratite. Recite mu, skini s nas bezakonje i dobrohotno primi da ti prinesemo plod svojih usana. Asirac nas neće izbavljati i nećemo konje više jahati, niti ćemo djelu ruku svoji govoriti, Bože naš, jer u tebe sirota milost nalazi. Ih cijeli ću ih od njihovih otpada, od svega ću ih srca ljubiti, jer gnjev se moj odvratio od njih. Biću kao rosa Izraelu, kao liljan on će cvasti, pustit će korijen poput jablana, nadaleko pružat će izdanke. Ljepota će mu biti kao masline, miris poput libanonskog. Opet će u mojoj sjeni boraviti, uzgajat će svoju pšenicu, vinograde gajit, što će steći ime vina libanonskog. Efraime, što ti imaš još s kumirima? Ja sam ga uslišao i pogledao. Ja sam poput zelena čempresa, po meni si rodan plodovima. Tko je mudar, neka shvati ovo, i čovjek razuman neka spozna. Jer pravi su putovi Gospodnji, pravednici hode po njima, grešnici na njima posrću. Riječ Gospodnja. Thank you.
Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim apostolima: Evo, ja vas šaljem kao ovce među vukove. Budite dakle mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Čuvajte se ljudi, jer će vas predavati vijećima i po svojim će vas sinagogama viđevati. Pred upravitelje će vas i kraljeve vodit poradi mene, za svjedočanstvo njima i poganima. Kad vas predadu, ne budite zabrinuti kako ili što ćete govoriti. Dat će vam se u onaj čas što ćete govoriti. Tad ne govorite to vi, nego duh oca vašega govori u vama. Brat će brata predavati na smrt i otac dijete. Djeca će ustajati na roditelje i ubijati ih. Svi će vas zamrziti zbog imena moga, ali tko ustraje do svršetka, bit će spašen. Kad vas stanu progoniti u jednom gradu, bježite u drugi. Zaista, kažem vam, nećete obići gradova izraelskih prije nego što dođe Sin čovječi. Riječ Gospodnja. Hvaljeni Isus i Marija. Draga braća i sestre, okupljeni smo na drugome danu trodnevnice kao duhovne priprave za slavlje Mlade mise. Mlada misa je uvijek izvanredan događaj koji ne zahvaća samo mladomisnika i ne tiče se samo njega. To je izvanredni događaj koji se tiče cijele crkve, napose župne zajednice iz koje mladomisnik potječe. To je događaj crkve i kao takvog se treba promatrati, jer se crkva proslavlja u dijelu onoga koji se odazvao postati prezbiter, postati svećenik, ali ujedno proslavlja se i zajednica koja je uslišana nakon dugotrajnih molitava. Gospodin je milostivo pogledao na ovu zagorsku župu i darovao je svećenika. Ova župa već poznaje slavlja mladih misa i nije toliko puno vremena prošlo od mladih misa koje su se slavile u ovoj župi. I na tome možete biti ponosni i Bogu zahvalni, jer veliki je dar jedne crkvene zajednice darovati duhovna zvanja, darovati Gospodinu svećenike, redovnike i redovnice. I zato uspjeh našeg mladomisnika Alena nije samo njegov uspjeh, uspjeh njegovih položenih ispita na fakultetu, dobroga vladanja u bogosloviji i na praktikumu, na temelju čega je dobio pozitivno mišljenje za rečenje, on je ujedno i vaš uspjeh, uspjeh vaših molitava. Ali ne samo molitava, nego i mnoštva žrtava koje ste vi kao župa podnijeli da bi se ostvarilo duhovno zvanje. Samo dragi Bog znade koliko je među vama bilo koji su tjedno ili mjesečno postili za blagoslov i posvećenje svojih svećenika i novih duhovnih zvanja. Gospodin je čuo vaše molitve, uslišio ih i Gospodin se proslavlja na najljepši mogući način, upravo po rukama svećenika. Jer i sam je Gospodin naš Isus Krist veliki i vječni svećenik, onaj koji je prinio žrtvu svojega života za nas, da bi nas na oltaru križa otkupio i da bi nam darovao vječni život. Svećenik, kao smrtni čovjek, samo nastavlja ono što je Krist Gospodin započeo. Nastavlja prinositi Kristovu žrtvu za posvećenje ovoga svijeta, koji je već jednom otkupljen i po čijoj se žrtvi na križu svakome od nas otvorila vrata raja.
vrata spasenja. I zato kad svećenik slavi svetu misu, onda on zapravo uprisutnjuje nebo u ovom našem prolaznom svijetu. Mi dok slavimo svetu misu, dok nam se navješta Božja riječ i dok pristupamo stolu Gospodnje, nama su zapravo otvorena vrata vječnog života i zapravo ovdje već možemo kušati ono što ćemo u vječnosti gledati kao stvarno, kao potpuno, kao ostvareno, kad ćemo gledati Boga licem u lice. I zato je, draga braćo i sestre, slavlje svete mise nešto strašno veliko, strašno važno i strašno sveto. Namjerno kažem strašno, ne pritom da bi vas prestrašio, vas ili sebe, nego da bih naglasio ovu važnost slavlja na kojoj smo večeras okupljeni i na kojoj se okupljamo svake nedjelje. To strašno veliko i sveto slavlje ne bi se moglo dogoditi da nema svećenika. I zato su nam, draga braća i sestre, svećenici neophodno potrebni. Ali koliko su nam potrebni svećenici, toliko je potrebna crkva koja će se na poziv svećenika okupljati. Uzaludna bi bila donekle i služba svećenika kada ne bi bilo onih koji bi odgovorili na svećenikov pozdrav: Gospodin s vama i s duhom tvojim. Svećenik se uvijek promatra, da ga braćo i sestre, u odnosu prema zajednici koji služi kao pastir. I zato svećeništvo i udioništvo svih vjernika u Kristovom vazbenom tajstvu ide uvijek međusobno povezano. Ne može se raskinuti služba svećenika od crkve, niti se može crkva, dakle vjernici, laici, odvojiti od svećenika, jer ne bi bilo svetih sakramenata, a sakramenti su znaci Kristove prisutnosti i to neposvećujuće, otkupljujuće prisutnosti među nama. I zato smo zahvalni Gospodinu na daru crkve i na daru svećeništva. Okupljeni smo drugoga dana trodnevnice kako bismo blagoslovili mladomisnikovo misno ruho, njegovu misnicu koju će on odjenuti na slavlju svoje mlade mise. Vi koji ste bile mladenke jedan puta, onda znate kako ste se pripremali za svoje vjenčanje, da ste pomno odabirali svoju vjenčanicu ili narodnu nošnju u kojoj ćete se udati, u kojoj ćete se dati svome zaručniku pred Bogom. Evo tako je naš mladomisnik pomno birao svoje misno ruho. I on je na svome misnom ruhu, što ćete imati prilike vidjeti u nedjelju, istaknuo veoma važna dva simbola koja se mogu povezati sa današnjim slavljem, jer nam je i ova treća dimenzija veoma važna. Vidjet ćete kada će mladomisnik stati pred vas izgovarajući riječi pozdrava Gospodin s vama, kada će uprisutniti ljubav Isusa Krista u Eukaristiji, moći ćete u blizini njegova srca na misnici vidjeti Isusovo srce. Jer upravo u središte misnoga stupa mladomisnik Alen je stavio Isusovo srce. Srce koje izgara ljubavlju za svakoga od nas. To je srce koje se dalo probosti kopljem da bi iz tog srca izišli znaci našega spasenja. Isusova krv i voda koje su potekli iz njegovog probodenog srca. Isusova krv označava njegovu ljubav, ljubav koja se daje do kraja. Dakle, Isus se u ničemu nije štedio, nego se do kraja za nas dao, za naše spasenje. I zato iz njegovog srca teče obilna rijeka krvi, krvi kao znak novoga i vječnoga saveza, kao znak otkupnine po kojoj smo spašeni, po kojoj nas je Isus oslobodio ropstva, đavla i grijeha, te po toj istoj krvi mi smo oprani da bismo tako očišćeni mogli biti u Božjemu kraljestvu. A prema biblijskom izvještaju evanđelju, evanđelist je zapisao da iz tog istoga srca potekla i voda. Voda je znak crkve, crkve u kojoj se događa to spasenje, crkva nastavlja dijelo Kristova spasenja.
što voda ujedno označava i vodu našega krštenja, našeg preporođenja u sili i snazi Duha Svetoga, kada smo postali novo stvorenje i kada smo Krista na sebe obukli i preuzeli na sebe Kristovo svećeništvo, jer po tome Kristovu svećeništvu, općem svećeništvu svih vjernika, i mi možemo pristupati stolu Gospodnjem i prikazivati svega sebe, svoj život, svoje patnje, svoje radosti, svoje nade i tjeskobe Gospodinu na oltar, želići da Gospodin po silasku Duha Svetoga cjelokupni naš život preobrazi u dar poslanja, da od nas učini blagoslov u ovome svijetu. Sveti župnik Karški, sveti Ivan Marija Vianney, rekao je da je svećeništvo dar srca Isusova. I želimo upravo mladomisniku Alenu da izvor i nadahnuće njegovog svećeničkog služenja bude Isusovo srce. Ono srce za koje Isus rekao da je blago i ponizno. To je srce puno sućuti, srce koje prepoznaje našu ljudsku bijedu i svakome od nas ide u susret. Ide u susret da nam ponudi spasenje, da nam daruje to isto spasenje i da nas poziva na obraćenje. Čuli smo u današnjem evanđelju kako evanđelist Matej iznosi Isusov govor o sudbini Isusovih učenika. I nije prorokovao sjajnu budućnost onih koji će krenuti za njim. Kaže, budite spremni na progone, predavat će vas vaši najbliži, oni će vas izdati. Jer prijevarno je ljudsko srce. Jedino je Božje srce stalno. Čovjek se lako prevari i čovjeka se lako prevari. I zato kaže, budite postojani, budite čvrsti, budite u onome u čemu sam vas poučio. Nemojte unaprijed smišljati svoju obranu, nego imajte povjerenja. Sve će vam se dati u pravo vrijeme. Strpljivo podnosite križ i strpljivo podnosite one koji rade protiv vas. Mladomisniče Alene, iako je svećenička služba prelijepa služba, ali bit će veoma mnogo onih koji ćete predavati pred različite sudove. Prvo, iznosit će pred tebe svoje vlastite sudove, svoja mišljenja kakav svećenik treba biti. Koje puta će ti se to svidjeti, koje puta ti se to neće svidjeti. Ljudi svašta govore o svojim svećenicima. I ono lijepo, ali i ono ružno. I često puta iznose baš ono negativno o svećenikovom životu. Kako ćeš se, Alene, boriti protiv toga? Borit ćeš se onim srcem koje si stavio na misnicu u središte misnoga stupa. Isusovim srcem. Kada će svijet ići na tebe u gorčini, u oholosti i prijeziru, ti na njih idi blagošću i poniznošću Isusova srca. I to će biti blagoslov tvoga svećeničkog života. Iako ćete se činiti da nemaš uspjeha u tome, ali Gospodin daje mir onima koji ga slijede čista srca, onima koji su njemu potpuno predani. Tako zapravo dolazimo do druge istine, ne samo svećeničkog, nego i kršćanskog života, a to je križ. Na poleđini misnoga ruha naš mladomisnik je stavio križ. Razumljivo, dolazi iz župe uzvišenja svetoga križa. Župe koja na poseban način časti Isusov križ, koji je izvor našega spasenja. Isus je upravo na križu, na oltaru križa, za nas podnio žrtvu spasenja. I kršćanski život je život u sjeni križa. Isus je rekao, želi li tko ići sa mnom? Za mnom. Dakle, želi li netko biti savršen u duhovnom životu? Neka se odreče svega i neka ide za mnom. Čak Isus kaže, neka se i odreče samoga sebe. Dragi Alene, ono što ti želim reći ovdje sada je da za blagoslov svećeničkog života
moraš se odreći samoga sebe. Moraš se odreći nekih svojih ideja, bilo o svećeničkoj službi, o svećeništvu, ili nekih svojih ideja i pogleda na zajednicu koju će služiti. Jer često puta ono što je naše ljudsko, nije i Božje. I zato nas Bog poziva po starozavjetnim prorocima, ne gledajte kao što to gledaju ljudi, nego gledajte kao što gleda Bog. A Bog gleda na srce čovječe, ono što je u čovjeku. Svećenikov pogled ne smije se zadržati samo na vanjštini, na vanjskom izgledu vjernika, nego svećenikovo srce mora poput Kristova, svećenikove oči moraju poput Kristova pogleda prodirati u srce onih kojima svećenik služi. Nije to lak zadatak i zato se je potrebno suobličavati Isusu Kristu. I to Kristu raspetome. Jer Krist i dok je za nas raspet na križu, pokazuje svoj milosni pogled, svoje milosno lice. I on s križa ne proklinje, nego se zauzima za one koji ne znaju što čine. Moli za njih. Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Svećenikova molitva uvijek mora biti molitva opravdanja svih vjernika kojima služi. I zato svećenik kada moli večernju službu, on moli ne samo za sebe, nego za sve, jer u toj večernjoj službi svećenik prikazuje sebe kao žrtvu nebeskome Ocu, prikazujući i moleći za oproštenje svih onih kojima služi kao duhovni pastir. Da, svećenici navečer, kad otvaraju molitvenik, kad otvaraju časoslov, oni prikazuju večernju žrtvu za sve vas koji ste nam povjereni, moleći od Gospodina milost oproštenja i milost blagoslova, da možemo kao crkva živjeti sveto i iskreno pred Božjim očima. To su dvije stvari koje je mladomisnik stavio na misno ruho. Dakle, Isusovo srce i križ. Danas slavimo blagdan Majke Božje. I treća važna stvar je upravo ona, Marija. Nju nazivamo i majkom svećenika. Nju nazivamo i odvjetnicom kršćana, jer se majčinskom zauzetošću zauzima za nas. Ona nas brani pred svojim sinom. I ona svome sinu šapče naše tjeskobe. Iz iskustva koje imam kao svećenik, družeći se sa svećenicima, mogu prepoznati i vidjeti one svećenike koji su iskreno odani svećeničkoj službi. Znate koji su to svećenici? Oni svećenici koji posebno štuju Majku Božju. Jer njih Marija čuva. Čuva ih u čistoći njihova srca, ali i čuva ih u čistoći pogleda prema ljudima kojima služi i otvara im srce za crkvu. Kao što je Marijino srce bilo otvoreno za Isusa Krista, tako i svećenik koji ljubi Mariju ima otvoreno srce za crkvu. Jer Krist danas djeluje po crkvi. I želiš li, mladomisniče, i želiš li ti, vjerniče, dobro prihvatiti Božju riječ, razumjeti što Bog govori tvome srcu? Ljubi Mariju, ljubi majku koja je postala majkom utjelovljene riječi. Tako vidimo da na našem životnom putu imamo tri stvarnosti važne za naš život. To je Euharistija, izvor ljubavi gdje očitujemo i iščitavamo ljubav Isusova srca, to je križ i to je Marija. I želimo li postići vječni život, potrebno je prihvatiti ove tri stvari. Euharistiju, križ i Mariju. I to je sve. I ono što želimo mladomisniku i što ja želim svakome od vas je upravo te tri stvari. Hostija, križ i Marija.
i dosta nam je. Možda se to čini ovako jednostavno za izgovoriti, nije uvijek jednostavno prihvatiti, ali zato imamo Isusovo otvoreno srce koje nas uvijek prima kad se kajemo i kad njemu dolazimo. Želimo sav blagoslov našem mladomisniku Alenu. Želimo mu da uvijek može do kraja biti vjeran danim obećanjima koje je u trenutku svoga ređenja dao našem nadbiskupu Josipu i svim njegovim nasljednicima. Neka se nikada u tome ne umori. A vi se, draga braćo i sestre, nemojte nikada umoriti, moliti za nova duhovna zvanja. Moliti za svoje svećenike, za svojega župnika, za one koji vam propovjedaju Božju riječ, kako bi mogli biti skriveni u Isusu Kristu. Zašto svećenik odjeva misno ruho? Svećenik odjeva misno ruho da bi se iza tog misnog ruha skrilo svećenikovo čovještvo, da bi u prvi plan došao Isus Krist. Jer svećenik je drugi Krist, alter Christus. Svećenik služi u osobi Isusa Krista glave i zato je on zaodjeven misnim ruhom, jer on ovdje predstavlja Krista. Ali on ovdje i predstavlja crkvu. Crkvu koja je zaogrnuta najljepšom vjenčanicom, jer crkva stoji kao zaručnica spremna za svoga zaručnika Isusa Krista. No ono što nam je puno važnije od misnog ruha je da naša duša blista, da ona bude čista za Krista. Pa rado čistimo svoju dušu i rado tako čista srca, zaodjenuti svim milostima pristupemo hostiji, križu i Mariji. Amen. Draga braćo i sestre, Bogu koji je svojim promislom našem narodu dao Mariju za odvjetnicu i pomoćnicu, obratimo se molitvom i recimo zajedno: čuvaj naš narod, Gospodine. Zagovorom Majke Marije, ravnaj, Gospodine, sadašnjošću i budućnošću naše crkve i našeg naroda, molimo te. Zagovorom Majke Marije, obogati duhovnim dobrima, Gospodine, svakog člana naše crkve i našega naroda, molimo te. Zagovorom Majke Marije, daj, Gospodine, mudro srce našim duhovnim i narodnim vođama, molimo te. Zagovorom Majke Marije, pošalji svoj mir, Gospodine, našem narodu i svim narodima, molimo te. Zagovorom Majke Marije, daj da se svi članovi našega naroda okupe sa svojim pokojnima u nebeskoj domovini, molimo te. Draga braće i sestre, sveti predmeti koji su ovamo doneseni bit će sada svetim blagoslovom proviđeni za sveto bogoslužje. Zamolimo Gospodina da i nas utvrdi svojim blagoslovom. On koji je sama svetost, neka i nas posveti i učini dostojnima da pobožno slavimo božanska tajstva. Pomolimo se. Blagoslovljen si, Bože, jer si svoga jedinorođenoga Sina
postavio za vrhovnog i vječnog svećenika Novoga Saveza i izabrao ljude za dijelitelje Tvojih otajstava. Udjeli molimo da ovo misno ruho, određeno za sveta slavlja, bude proviđeno Tvojim blagoslovom. Neka ga Tvoji služitelji s poštovanjem oblače i neka se trude počastiti ga svojim svetim životom, po Kristu, Gospodinu našemu. Braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Bože, prinosimo Ti kruh i vino, dar Tvoga blagoslova našoj zemlji. Pretvoreni u tijelo i krv Kristovu, neka nas ispune svakim blagoslovom duha i tijela, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, i da Te u slavlju blažene Djevice Marije veličamo dužnom pohvalom.
Ona je tvoju riječ neokaljana srca primila, u djevičanskom krilu začela i rodivši Krista u njemu njegovala početke crkve. Ona je pod križem primila oporuku svoga sina i sve ljude prihvatila za svoju djecu koja se smrću Kristovom rađaju na nebeski život. Ona se pridružila molitvi apostola kad su čekali obećanog duha i postala uzor crkve koja se moli. Uznesena u nebesku slavu, ona majčinski ljubi crkvu koja putuje svijetom prema domovini dok ne svane slavni dan dolaska Gospodnjega. I stoga sa svima anđelima i svecima i mi te Gospodine slavimo pjevajući bez prestanka. Istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega, Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razumi, i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina,
Prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zadjedimo biti sudionici vječnoga života. Blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Sinu Tvome. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amin. Mir Gospodnji bio vas za s vama. Pružite mir jedni drugima.
Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Svetoj Djevici Bogorodici dovela nas je danas Tvome stolu. Puni zahvalnosti molimo da nas izgrađuje u svetosti života, obdari blagoslovom duše i tijela i dovede na vječnu gozbu nebesima, po Kristu Gospodinu našemu. Braće i sestre, zahvalni smo dobrome Bogu što smo mogli danas biti zajedno s vama na ovome slavlju pripreme u oči proslave mlade mise. Zahvalni smo i mladomisniku Alenu za sve ono što je svojim umijećem i darovima od Boga utkao u život naše župne zajednice Svetoga Josipa na Zagrebačkoj Trešnjevci. On je kao bogoslov bio u našoj župi na praktikumu i ono što sam mu osobito zahvalan,
bila je njegova blizina i pažnja baš upravo u trenucima kad sam bio operiran i kad sam bio na oporavku, onda je baš i više pomagao našoj župi, pa evo, hvala mu na toj baš blizini prijateljskoj i evo sada bratskoj svećeničkoj. U ime našega zbora i naših tamburaša također žele predati poklon našem nadomisniku. On je gajio osobitu blizinu s našim pjevačima i sviračima i zato ih je pozvao danas ovdje na ovo slavlje, a oni uz ovaj poklon kojega će darovati mladomisniku žele još nakon svete mise i svima vama darovati jedan kratki koncert, malo da čujete što su oni pripremili u znak zahvalnosti dragome Bogu na daru svećeništva našeg mladomisnika, ali evo i znak zahvalnosti mladomisniku, ali i u znak zahvalnosti velečasnom župniku Zlatku koji nas je također pozvao i ugostio danas ovdje u župi koju on u ime Bože predvodi. U ime mješovitog zbora i tamburaškog orkestra gdje si ostavio veliki trag, to malo što si bio s nama, od srca, ma gdje god te Sveti Duh vodio, gdje god te pratio zagovor našega zaštitnika Svetog Josipa, sjeti se da evo duše tu na koru, da misle na tebe i da su ti ovaj dar posvetile s puno ljubavi i velikog srca. Izvoli. Evo sad je na meni red, onda evo ja se zahvaljujem prvo svima vama koji ste došli danas na svetu misu. Zahvaljujem se i mladomisniku iz Svetog Josipa Banfice u Varaždinu, Karlu Kruljcu. Zahvaljujem se velečasnom Ivanu Damjanoviću iz Streševke. A najveća hvala ide vama, velečasni Damire, kod koje sam bio lijepih godinu dana. Hvala vam na svemu što ste činili za mene. Hvala vam na lijepom primjeru svećeništva, kakav bi svećenik morao biti. I od srca vam evo poklanjam jedan križ za uspomenu i jednu košaru koja će vam sigurno dobro doći. Naravno i zahvaljujem se mješovitom zboru Svetog Josipa. Evo, uz njih me vežu lijepi trenuci. Odmah smo se na prvu, budemo rekli, skompali. Pa evo, mnoga druženja i veselja su uvijek bila. Pa evo, srce vam zahvaljujem što ste danas uzveličili ovu svetu misu. Nadam se, evo, vas, dragi župljani, pozivam da ostanete na kratkom koncertu, oko 15 minuta. Vjerujem da ste vidjeli da lijepo pjevaju, pa sigurno neće razočarati. Evo, od srca hvala svima i sutra, evo, treći dan je trodnevnice. Sutra će pjevati zbor i lirci iz Krapine, u kojima sam ja nekad pjevao, a svetu misu će predvoditi velečasni Daniel Hačko, župni vikar ili kapelan u Samoboru. Evo, pozivam vas sve pa da dođete i da se pripremimo zadnji dan za nedjelju. Hvala lijepa i molim župnika Damira za blagoslov. Gospodin s vama. Zagovora Majke Božje Bistričke, neka vas blagoslovi i čuva svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu.